da imate više moći nego ste ih i svjesni. I sama činjenica da neko pregovara s vama znači da posjedujete nešto što ta druga strana treba. Ali pregovore možete pokrenuti i sami, sa svojim idejama i prijedlozima. Naučiti kad i kako dati ponudu, biti prvi ili pustiti drugoj strani da to bude. Budite fleksibilni. Tokom pregovora pojavit će se i druge mogućnosti. Svaku treba razmotriti. Pregovori nisu nametanje rješenja. Pregovori nisu pobjeđivanje. Pregovori su stvaranje novih vrijednosti. Sve ovo i puno više od toga naučit ćemo na kursu Academy 387. Zato nam se pridružite.